Porina u kategoriji najboljeg albuma jazz glazbe dodijelit će dvije glazbene legende, uvijek skloni improvizaciji. Prlja i Mrle. Dobro večer svima. Evo. Dobro večer. Kad sam bio dosta mlađi nego danas, sam pratio jedan bend, nije važno kako se zove, i taj bend je izdao album koji se zvao Jazz. I onda sam ja slušao taj album i mislio sam da je to jazz. Ne. I onda sam krenuo slušati i ostali jazz i onda sam ja dobio dojam da zapravo za svirati i pjevati taj jazz ne treba čovjek niti znati, niti svirati, niti pjevati. Ne. Ali dan danas imam taj osjećaj, ali vjerujem da je zaista nekom igrom sudbine nama je dopala čast da dodjeljujemo ovu nagradu. A možda zato što nema rock kategorije u live prijenosu. Ne? Da, ja sam isto svašta mislio. Ja sam mislio da je jazz nešto što se svira nogama. Pa sam onda mislio, kad sam vidio Jimi Hendrixa, da se svira sa zubima. Pa, ali onda sam shvatio da je to neka nebeska energija koje oplemenjuje jazz glazbenika i onda oni mađijaju i prenose tu energiju i to nam napaja dušu i tijelo. Nominini, ni rani su. Still the same old story. As Time Goes By, live at Jazz HR, izvođač Radojka Šverko, glazbeni producent Vladimir Babin. Link, izvođač Branimir Gazdik, glazbeni producent Miroslav Lesić-Lesik. Pandaland, izvođač Zvijezdan Ružić Sextet, glazbeni producent Miro Vidović. Otvoriti kovertu. I neka živi jazz, a Porina 26. nagrada Porina 2019. kategorija broj 13, najbolji album jazz glazbe, dobiva album Pandaland, Zvijezdan Ružić Sextet. Nagrađivani svestrani pijanist, skladatelj i aranžer Zvijezdan Ružić, jedan od najtraženijih hrvatskih jazz glazbenika, i svojim novim projektom Pandaland osvaja i publiku i kritiku. Struka to prepoznaje i dodjeljuje mu Porina za najbolji album jazz glazbe. Bravo! Dobro večer svima i predivan je osjećaj biti na ovoj pozornici. Ovo je moj treći Porin, ali prvi na ovoj pozornici, odnosno prvi za najbolji album jazz glazbe i naravno da je osjećaj predivan, a da ne zaboravim nekog naglasiti, krenut ću od samog početka. Taj album stvarao sam sa Tomažom Gajštom, Vojkanom Jocićem, Lenartom Krečićem, Mihom Koren, koji nije danas s nama, i Adrijanom Bernobićem, koji nisu danas s nama, ali jedan veliki aplauz za njih. Inače, super su bile definicije ove džeza, stvaranja.
Poanta je da bajka se stvori ili se ne stvori. Ja još uvijek vjerujem u bajke, iako imam 30 godina. I tako je nastao Pandaland nakon druge kineske turneje. Mogu reći da postoje ljudi koji još uvijek vjeruju u bajke, to su Sara Škarica koja je napravila predivan cover albuma, Miro Vidović koji je napravio savršenu produkciju albuma. Oni danas nisu s nama, jedan veliki aplauz za njih. Hvala Sara, hvala Miro. I naravno, zahvalio bi se onim ljudima kad se ove sve svjetla pozornice pogase, onda imate još godinu dana da radite, stvarate, a to su moj najbolji prijatelj Ivan Pešut koji sjedi tu u orkestru i moj brat Vedran koji sjedi u publici i naravno moji roditelji Mira i Albertino koji su negdje uokolo. Da ne nastavljam sada privatizirati ovu večer. Hvala vam. Slušajte Pandaland, slušajte jazz, postoje bajke i ne mora biti teško, slušljivo je i jazz je super. Hvala.